Dakle, 4,3 milijuna kuna je vrijednost investicije po obračunu, 85% prihvatljivih troškova je sufinanciranje od fonda. Sami broj kontejnera moram stvarno provjeriti, ali sve što je propisano dakle zakonom o gospodarenju otpadom se kod nas može zbrinuti. Vidjeli ste, radno vrijeme smo uredili tako da bude što je moguće više prilagođeno radnom ritmu stanovništva. Ako će biti potrebne nekakve dodatne korekcije, to ćemo učiniti. Definitivno sam zadovoljan, vjerujem da ste zadovoljni i vi, jer ste svoju zakonsku obvezu ispunili na najbolji mogući način, povlačeći 85% sredstava iz europskih fondova, što znači da ste jako dobro prošli, da ste za vaše građane napravili odličnu stvar i sad je samo bitno nastaviti dalje u istom tempu, jer ako građani ne budu bili educirani, ako ne iskoristimo priliku da građanima objasnimo važnost ovog objekta, onda će ovo samo ostati lijepi objekt. Obzirom da ste aplicirali kao općina i za sredstva za obrazovne edukativne aktivnosti, siguran sam da ćete tu napraviti sljedeći korak i da će ovo biti objekt koji ćete koristiti na vaše veliko zadovoljstvo. Baterije, papire, plastiku i metalno staklo. Edi, zašto se mora sve to staviti u reciklažnom dvorištu, a ne baciti negdje u šumu? Da bude okoliš čistiji. Imamo papirka, imamo plastiku i imamo posljednju ručka kad pojedemo da u kupaoni se baca papir salvete. I gdje stavljamo mi od našeg voća otpad? To posebno ili kud ide? Kompost.